Tabureji većih dimenzija u posljednje su vrijeme u modi. Tako u dnevnom boravku mogu igrati i ulogu klub stolića. U današnje se vrijeme sve više traži da namještaj u domu bude multifunkcionalan, pa zašto jedan takav komad ne bi bio baš tabure? Uloga klub stolića za intimna druženja, a kad društvo naraste, imate dodatno sjedeće mjesto. Manji prostori vole više manjih komada namještaja. Kutak za druženje mogu činiti i 2 fotelje s dodacima. Dok se družite u dvoje, tabure će biti odlično mjesto za odlaganje stvari ili odmor nogu. A opet, uvijek ima mjesta za još jednog gosta. Tabure većih dimenzija može biti i zvijezda vašeg dnevnog boravka. Pojavljuje li se na njemu dezen koji se ponavlja na sjedećoj garnituri i fotelji, bit će upravo onaj detalj koji će zaokružiti cijeli prostor i postati njegova točka na i. Lesnina. Kreirajmo dom zajedno.